Poštovani, ukratko smatram da obje referendumske inicijative u trenutku kada su se službeno prebrojali potpisi pokazalo se da su se stekli uvjeti za raspisivanje referenduma, da referendum treba biti raspisan. Što se tiče prve referendumske inicijative Narod odlučuje, mislim da je smiješno upućivati je Ustavnom sudu u trenutku kada je ta inicijativa ustavotvorna, jer time se zapravo pokazuje da narod nema, odnosno građane Republike Hrvatske nemaju pravo mijenjati Ustav. A Ustav stoji da nije nitko iznad građana Republike Hrvatske. I sad ćete vi poslati mišljenje Ustavnom sudu pa će on biti iznad tih građana Republike Hrvatske, onda vas molim i da promijenite onda odmah Ustav, nađete 2/3, barem da to napravite pošteno, nađete 2/3 saborskih zastupnika i kažete tamo izrijekom da je Ustavni sud iznad građana Republike Hrvatske i onda ćete to sve imati crno na bijelo, čisto i pod navodnike pošteno. Ako to nećete napraviti, onda mislim da bi bilo pošteno i pravedno da ova prva inicijativa, da se za nju odmah raspiše referendum. Svi uvjeti su se stekli, nema potrebe za mišljenjem Ustavnog suda, jer su građani izrekli svoje. Što se tiče druge inicijative, ja mogu razumjeti da vi imate određene dvojbe i da iz tog razloga želite poslati na ocjenu ustavnosti Ustavnom sudu. Ja ću vas samo podsjetiti da što se tiče druge same inicijative, sjetite se samo da u trenutku kada je referendum, odnosno kada je bila pokrenuta referendumska inicijativa, da je Hrvatski sabor odmah tražio po hitnom postupku 15. prosinca 2021. da se izmijeni zakon o zaštiti pučanstva, samim time priznavajući da stožer koji je donosio te odluke nema podlogu u zakonu. Mijenjajući retrogradno ono što se pokušalo provoditi u Republici Hrvatskoj. Dakle, mjere koje su predviđene odlukom o uvođenju posebne sigurnosne mjere obveznog testiranja dužnosnika, državnih službenika i namještenika, službenika i namještenika u javnim službama itd. nisu bile utemeljene ni na zakonu, a ni stožer, niti vlada nemaju ovlast svojim odlukama zadirati u autonomiju lokalne i područne samouprave. To je samo jedan od razloga zbog kojih mi smatramo da je referendumska inicijativa itekako opravdana, itekako utemeljena i da se za nju treba raspisati referendum. Uz niz drugih aktivnosti koje su se dogodile, još ću vas samo jednu stvar podsjetiti. U samo par izmjena zakona o zaštiti pučanstva, hrvatska vlada zaobišla je Hrvatski sabor. Saborski zastupnici u odlučivanju sudjelovali su svega 2-3 puta u 2 godine. Umjesto da se koristi članak 17, koristio se članak 16 Ustava. O ničem nisu odlučivali. A još ću tu jednu stvar podsjetiti na izjavu našeg zastupnika, kolege Branka Bačića. Branko Bačić je u jednom trenutku u emisiji Otvoreno izjavio da bismo spriječili širenje koronavirusa, zaštitili zdravlje ljudi, potrebno je suspendirati određena prava i slobode koje nam pruža Ustav. Sabor može 2/3 većinom donijeti odluku da su nastupili uvjeti elementarne nepogode iz članka 17 Ustava. Zanimljivo, takav prijedlog nikad nije došao u Sabor. Sjetili su se da bi mogli lakše i efektnije zaobići saborske zastupnike, govoriti da im je dovoljna pozivanje na članak 16 i da pretvore kompletan Hrvatski sabor u zabavu, a nikakvu ozbiljnu ustanovu koje se stvarno donose prave odluke. Za to je trebao služiti Hrvatski sabor. U potpunosti minoriziran, u potpunosti degradiran. Odluka je donosila šačica ljudi
A čak i u tom slučaju, ministar zdravstva je rekao da se niti ta šačica ljudi nije uvijek sastajala i barem da su oni u punom sazivu donosili odluke, nego je i sam ministar rekao par ljudi od te šačice ljudi zapravo donosi odluke. I na to je sličilo kompletno upravljanje krizom kakva nije viđena u zadnjih 25 godina Republike Hrvatske. Da biste danas rekli da za vas nije potrebno raspisati referendum da se ovakva sramota ne ponovi. Zanimljivo. E pa ja predlažem da se raspiše referendum po oba pitanja. Bez mišljenja Ustavnog suda. Ako itko ima zdrave logike, ako ju je preostalo u Republici Hrvatskoj, za ovo vam ne treba Ustavni sud. Hvala. Nikola Grmoja, Miro Bulj. Dobro, vidjet ćemo da li kolega Petrov traži odgovor. Ok, idemo, kolega Grmoja. Ja sam imao repliku na kolegu Grbina, ali me niste vidjeli, pa čisto radi daljne rasprave, da se ne bi ponavljale netočnosti, mislim da moram reagirati. To ću u raspravi detaljnije, ali mislim da je dobro sada da interveniram. Dakle, što se tiče ustavotvornog referenduma, stvari su jasne, tu Ustavni sud nema što odlučivati. Što se tiče zakonodavnog referenduma, konstantno se u javnosti ponavlja neistina, a evo to je učinio sad i kolega Grbin, da bi Sabor odlučivao tehničkim pitanjima ako bi prošao ovaj naš referendum. Izgleda da ni saborski zastupnici, a dio ni ustavnih stručnjaka nije pročitao stari zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti gdje stoji da takve odluke tehničke prirode donosi ministar po preporuci Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dakle, sve tehničke stvari kada bi prošao referendum bi dalje donosio ministar osim onih pitanja koji se tiču skraćivanja ljudskih prava i sloboda. Dakle, nema nikakve dvojbe i da je naše prvo, odnosno drugo pitanje, zakonodavno u potpunosti u skladu s Ustavom i da nije u suprotnosti sa zakonom kojeg smo imali prije izbijanja ove epidemije. Tako da bi zamolio sve da ne obmanjuju javnost, to jednostavno nije točno. A jesmo jedini ovlašteni? Opa, dobro. Hvala lijepo. Evo, ja vas pozdravio sve skupa, samo bi kratko dao repliku kolegi Petrovu gdje je spomenio izmjenu zakona o zaraznim bolestima koja je bila, znači, prije Božića. U to vrijeme je ona isključivo rađena i zbog referenduma, ali zbog toga da se lokalne čelnike određene, među toga tada je bio i predsjednik Republike, koji su se protivili korištenju, to je potvrda koje su ukidali ljudska prava i slobode, i to je bio osnovni, znači ključni primjer da se ovim zakonima ukidale osnovna prava ljudske slobode. Ja mogu samo kazati da sam iznimno ponosan što nisam kao lokalni čelnik koristio te potvrde, bez obzira što ima nešto manje od 100.000 kuna kazni i maltretiranja od državne inspekcije. Negdje oko 100.000, ne znam sad točno, ali uglavnom to je taj iznos, ali to je ono najsramotnije. A što tiče ustavno-pravno pitanje, to je izmjene Ustava. Niko nema pravo, ni Ustavni sud, ni Sabor, niko nema o tome odlučiti ako se prikupio dovoljan broj potpisa osim naroda. Jer mi smo svi ovdje koji smo izabrani u Sabor, izabrani od naroda. A Ustav jedino ko može mijenjati, znači može mijenjati Sabor dvotrećinskom većinom, a može i narod. Iznad svih je narod. Ja ne znam uopće kome je palo na pamet, ja mislim nisam neki stručnjak, da ustavnu izmjenu koju narod da potporu, potpisao u vrlo teškim uvjetima, po prvi put, ovo drugi ili treći put, da je ovakav izražav demokracije, da vi kočite izmjenu Ustava. Pa cijeli Ustav da je narod napisao novi i da se skupilo 400.000 potpisa, ali dovoljan broj, ne znam koji je broj, moramo dati na glasanje. Pitanje, bilo se izglasalo. Znači, nema niko pravo biti iznad naroda. Koji ustavni sud iznad naroda? Ovdje je pitanje, znači, izmjene Ustava, narod je dao dovoljan broj potpisa i narod će odlučiti na referendumu u skladu sa propisanom, sa zakonima o referendumu, će reći ili 50 plus 1 koji izađe ili za referendum. Prema tome,
ne vidim uopće osim mišljenja da za ovaj ustavno-pravni koji može dati da se odmah raspiše taj referendum, od ovome drugome će također pojedinačno raspravljati, od ovom drugom ovaj referendumskoj inicijativi, a ovom gdje se mijenja Ustav, to ne smijemo. Ovo je udar na, na demokraciju. Ovo je skandalozno ako se izmjena Ustava pošalje na Ustavni sud. To je više nego udar na demokraciju. To je udar na temelje ustavno-pravnog poretka Republike Hrvatske koji je znamo kako stečen. I nema niko pravo u Republici Hrvatskoj, niko, ni mi, ni Ustavni sud, ni saborski zastupnici, niko, osim naroda odlučio o ovome pitanju, jer je narod prikupio dovoljan broj potpisa i neka sad narod odluči treba li izmijeniti Ustav. Pa ovo je igra i ruganje sa narodom. Znači, jedino što možemo, a očito imate namjeru, postati to na Ustavni sud. Odmah u startu to zaustavite. Udar na demokraciju i ustavno-pravni poredak. Ovo je rušenja temelja Slobodne Republike Demokratske Hrvatske i Ustava Republike Hrvatske i ustavni, to uopće ne treba raspravljati o tome, nego odmah dajte mišljenje da ta iđe odmah. Hvala lijepo, ovo je replika, vi još imate i raspravu, jel? Zahvaljujem, predsjedniče. Ne bih replicirao, jer ću imati kasnije pojedinačnu raspravu, ali s obzirom da me kolega Petrov spomenuo i citirao, pa sam se onda osjetio pozvanim da mu repliciram. Dakle, kolega Petrov, sve što sam tada rekao, reći ću i sada još milijun puta. Niste trebali izdvojiti moj komentar u otvorenome, jer sam u Saboru barem 30 puta rekao istu stvar. A to je da sam citirao članak 17. Ustava u kojemu je napisano u prvom stavku, ono što je važno za našu današnju temu, da u doba ratnog stanja ili neposredne ugroženosti, neovisnosti i jedinstvenosti države te velikih prirodnih nepogoda, pojedine slobode i prava zajamčena Ustavom mogu se ograničiti. O tome odlučuje Hrvatski sabor dvotrećinskom većinom svih zastupnika. Dakle, to sam rekao. I rekao sam još dalje što niste rekli. Da je Hrvatski sabor kao ustavotvorac mogao, premda nije izrijekom među ovim okolnostima navedena pandemija, mi smo mogli, da smo bili voljni, a nismo, mi smo mogli pod veliku nepogodu, prirodnu nepogodu podvesti i epidemiju, odnosno pandemiju u Hrvatskoj. Ali kako smo mi oni koji odlučuju, mi smo također se poslužili Ustavom i člankom 16. Ustava koji govori da se slobode i prava mogu se ograničiti samo zakonom da bi se zaštitila sloboda i prava drugih ljudi te pravni poredak, javni moral i zdravlje. Dakle, i zdravlje. I mi smo se u Hrvatskom saboru kao vladajuća većina, cijeneći efikasnost borbe protiv epidemije, poslužili ustavnu mogućnosti koju nam pruža članak 16. Ustava. I da smo bili u pravu, potvrdio je Ustavni sud. Prema tome, ta priča o tome, o nekim paradržavnim tijelima, o krivom postupanju Hrvatskog sabora je prošlost. O tome je li Hrvatski sabor postupao sukladno Ustavu, propisujući mjere, način borbe protiv epidemije, odnosno pandemije, je rekao onaj koji je za to u Hrvatskoj pozvan, a to je Ustavni sud. Tako da nemamo potrebe više se vraćati na dosadašnje postupanje stožera, vlade, Hrvatskog sabora, jer je to za nas završena priča. Mi danas ovdje smo došli kako bi govorili o onome što je pred nama, a to je o daljnom procesuiranju postupka oko raspisivanja referenduma. Hvala. Imamo odgovor na repliku, kolega Petrov. Kolega Bačiću, budući da evo, će ovo sve biti zabilježeno, budući da smo na saborskom odboru i vaše riječi, služit će jednog dana za ono ne ponovilo se, za lekciju ne ponovilo se. Dakle, vi ste izgovorili, nismo bili voljni, poslužili smo se. Ovo nije bila ugroza. Sada ja vama kažem kakvu ste histeriju stvorili. 2 godine, svaki dan,
dok nije Putin izazvao rat u Ukrajini. Bombardirali ste kanonadama informacija koliko je umrlih, koliko je zaraženih, koliko je hospitaliziranih. Nije postojala niti jedna druga tema u državi. Nije se moglo raspravljati o bilo čemu drugom. Kompletan zdravstveni sustav nam je doživio kolaps. Koristili ste epidemiju da biste ostvarili svoje izborne pobjede. Napravili ste lockdown sa 100 slučajeva zaraženih, podijelili milijarde da biste mogli reći da ste pobjedili koronu. To je sve ono što ste radili. Zatvorili ste zemlju, bili na određeno vrijeme, da biste danas pričali da vi niste bili voljni, da to za vas nije bila ugroza. Pa ne, ja stvarno ne razumijem kako imate obraza, pa to nije bilo prije 5 godina, to je bilo jučer. Ali ostat će upamćeno, na saborskom smo odboru. Ja sam citirao vašu izjavu, jer vaša izjava u jednom normalnom razgovoru sa korištenjem razuma je vrlo jasna. Sami ste rekli da treba suspendirati ili da ste u potrebi zbog ugroze suspendirati određena prava. I jasno je vama jako da se zato mora koristiti članak 17. kojeg ste izbjegli. Jednu stvar za kraj ću vam samo reći i neka ostane zapamćeno. Svi su jako brzo zaboravili, kolega Bačiću, zbog čega je nas Andrej Plenković zvao u Banske dvore kao kompletnu oporbu prije nego je zabilježen prvi slučaj korone. Sjećate se, kolega Bačiću? To je bilo zato da promijeni zakon, da se cijela vlast, odnosno odlučivanje, makne iz Hrvatskog sabora na predsjednika vlade, a da se ne aktivira članak po kojem je to trebao biti predsjednik države u tom slučaju. I onda nam je prijetio, prstom i govorio, pamtit ćete ovo, molit ćete da donesem ovaj zakon. To je bio vaš prvi pokušaj. A od toga je slijedila aktivacija stožera i ova sramota koja traje 2 godine, koju ste vi upravo zaključili sa najboljim riječima, nismo bili voljni, nije nas bila briga. Bravo. Hvala lijepo. Dakle, povrijeđen članak 238 Poslovnika Hrvatskog sabora. Kolega Petrov omalovažava ostale zastupnike. Bez obzira na dramatiku vašeg načina govora, kolega Petrov, nažalost, zakon i Ustav vam ne idu u prilog. Da, Hrvatski sabor kada odlučuje, odlučuje svojom voljom, jer i to se točno i pravilno kaže, voljni smo bili poštivati Ustav Republike Hrvatske u članku 16. Ustava gdje je propisano da se prava i slobode mogu ograničiti zakonom i mi smo to ograničili zakonom i to sa natpolovičnom većinom svih zastupnika u trenutku kada smo ocijenili da kako bi tim zakonom zaštitili zdravlje naših sugrađana. I o tome smo postupili sukladno zakonu, a ovo je vaše observacije i to je možda dobro za neku drugu temu, ne za ovu kod nas spada. Hvala lijepo. I ovdje je povreda Poslovnika. Rok je za povredu 30 sekundi, to znamo, a budimo u tome, tu sam dao duže, da ću i vama duže, bit ćemo tu jednaki, ali idemo se držati okvira. Kolega Branko Bačić povrijedio Poslovnik, omalovažavao je zdrav razum svih građana Republike Hrvatske, uključujući i nas ovdje. A gospodine Bačić, jako je bitno što ste izgovorili jeste li voljni ili ne, iz razloga što ste jasno rekli da je to bila ugroza, da niste bili voljni odgovoriti na ugrozu onako kako je to normalno, aktivirajući članak 17, i da ste zbog svojih političkih ciljeva ugrozili ljude u Hrvatskoj, ne dopuštajući da Hrvatski sabor donosi odluke, nego da to donosi šačica ljudi, zbog čega mi danas u odnosu na cijelu Europu imamo najvišu smrtnost.
Bravo, gospodine Bačiću.